Idući artikl u sklopu naše promotivne ponude, ujedno i nove kolekcije, je narukvica koja dolazi u srebrnoj varijanti. Također vrlo elegantna i decentna kao i većina naših modela u ponudi. Radi se o srebrnoj narukvici koja je također sačinjena od nehrđajućeg čelika. I radi se o jednostavnom modelu koji dolazi u ovoj srebrnoj boji sa detaljima cvjetića koji dolaze u crnoj i bijeloj varijanti, ovako naizmjenično poslagani uz jednaki razmak na ovoj narukvici. Svakako ćemo pokazati kako ova predivna narukvica izgleda kad je stavimo na ruku. Znači ovako vrlo elegantna. Onako nit je dosta tanka, radi se o srebrnoj niti, znači srebrnom lančiću koji ima ove sitne detalje u obliku bijelih i crnih cvjetića koji imaju znači srebrni rub. Što se tiče same ispune ovih cvjetića, kažem naizmjenično se radi o ispuni crne boje na ovom cvjetiću i također ovog sedefa, odnosno bijele boje. Što se tiče same narukvice, ona također ima klasičnu kopču u srebrnoj boji i možete je naravno kopčati u mjeri koja vama odgovara, znači dužinu vi možete podesiti s obzirom da narukvica ima znači ove sitne otvore na mjestu za kopčanje, tako da svakako može biti sužena, a može biti i nešto opuštenija. Što se tiče ove srebrne boje, znači s obzirom na bijelu i crnu ispunu ovih cvjetića koji krase ovu narukvicu, svakako ovu narukvicu možete kombinirati i na svjetlije i na tamnije varijante. S obzirom na ovo srebro možete naravno i narukvicu koristiti na način da ovi cvjetići budu okrenuti na stražnju stranu, u tom slučaju se radi znači o srebrnoj ispuni. I možete ovaj artikl također kombinirati uz razne lančiće. Tako da zaista jedna elegantna narukvica koju možete zaista koristiti i za dnevne, ali također i za večernje kombinacije također. Što se tiče same narukvice, broj telefona znate također je prisutna i sama cijena artikla ovdje na našim ekranima i radi se o jedinstvenom artiklu koji možete naručiti na naš broj telefona. Ako budete brzi, ova narukvica svakako može biti vaša.